smo malo o koronavirusu. Znači, zašto je on opasan? Zašto je dospio u vijesti? Zašto mi, evo i nas dvojica ovdje sada razgovaramo? Prije svega, znači ovako, koronavirus je spada u jednu skupinu virusa koja je uglavnom sa životinja prešla na ljude. To se zovu zoonoze između ostalo. Ta virusna infekcija uh, je dan, prije svega s ovim novim virusom nepoznata i mi se sada učimo zapravo kliničkoj slici i tražimo neke lijekove, pa smo gledali nedavno da je Tajland neku kombinaciju starih lijekova dao, pa kao bilo je nekog učinka, iako tu nema stvarne podloge. Sada su svi zabrnuti jedina prava mjera protoepidemijska je između ostalog karantena, ograničiti djelomice putovanja, bolesni ljudi se moraju liječiti i tako. Nedavno gledam vijestima u Kineza, uvode ljude nasilu u karantenu, oni se ono bacakaju, oni ih uvoze i tako, što stvara određenu paniku među ljudima. I sigurno da će ovo još neko vrijeme trajati, da će se bolest donekle širiti, ali zahvaljujući upravo toj mnogoljudnoj milijardi i pol ljudi, Zamislite koliko je milijardi i pol ljudi, nas ovdje u BIH ima 2,8 po optimističnim brojevima, a vjerojatno nas ima manje, manje. ali tamo je 1,5 milijardi kineza i oni su ipak uspjeli, kaže, stavili su grad Wuhan u karantenu pa su zatvorili 11 milijuna ljudi da se bolest manje širi. Između ostalog, vidjeli smo i one američke filmove, pa kad je kao neka epidemija, outbreak, pa onda izoliraju jedan grad. Danas je to čudno i onda kažu, batit će na njega onu bombu da isprže, da nestane bolesti. Ali društvo mora razviti sustav unutar sebe, da poštuje prije svega sustav i da jednim drugima pomažemo, ali ne na ovoj kumsko-bratskoj razini, nego na sustavnoj i organiziranoj i tako možemo onda imati dugoročno zdravu populaciju i zdravo društvo. I sada kad govorimo, evo, došlo je mi ljudi, znači ujutru ustanemo, sjednemo na zrakoplovi, navečer smo na kraju svijeta. Ljudi daleko žive. Na primjer, jedna od bolesti koja je bila uh, također dugo vremena i danas je praćena i stigmom diskriminacijom, je između ostalog HIV bolest. Prvi slučaj u Americi je opisan 81. u Bosni i Hercegovini 86. Ali tada je se do Amerike malo duže putovalo. A ovdje, kad sjećam se ovoj ptiče gripe i korone, ptiče gripu smo gledali onako na televiziji za 20 dana kod nas počelo to nije ništa iznenađujuće. Zašto ljudi danas kažu globalno selo? Pa ja što smo već globalno selo? Danas ljudi migriraju, jer ja mislim osobno da žive ljudi puno bolje. Jer tako daleka putovanja si mogu priuštiti samo ljudi koji prije se putovalo brodnom Kolumbo išao mjesecima, išo je. mjesecima da. da nađe tamo i da donese čaj, biber, začine i tako. Dakle, došlo je sada do jedne promjene u, u konceptu življenja. I u tom konceptu će između ostalog doći i do razmjene bolesti. A bolesti će stalno nove nastajati jer je virus živi organizam kao što su bakterije i paraziti i oni se šire, među ljudima se šire, ljudi moraju imati socijalni kontakt. Neko će postaviti pitanje pa zašto su jeli zmije ili zašto su jeli, ebola je navodno nastala od šišmiša, zašto jedu šišmiše, a ja moram reći ovo, <kuh> u svakoj kulturi neko jede nešto mi jedemo janjce i volimo janjetinu. Nema sjela, derneka, skupo da se ne okreću janjce. Nekad okrećemo vola, ali njega je teško peć, pa mora što puno više, ali janjci Pa ako se želi nekome učiniti neka čast, onda mu se stavi pred njega pača. To je isto naša narodna tradicija. I zamisli to, znači mi uzmeš pa iščupaš mozak i kažeš što ti je najslađe. Ali kad vidimo nekoga da jede majmuna i da jede majmuna moza, on kaže to je divljak. Ali onaj koji jede paču od janjeta, on nije divljak. On samo poštuje narodne običaje. Naprotiv, on je prevažan. Je. A nismo tako davno zaboravili i uh, kravlje ludilo Ne znam, sjećaš se kravlje Ludlo kad je bila tada? Koji je upravo bilo u, to se zvala spongiformena bovina encefalopatija, to je bio čak nije ni virus, nego prion koji nema svoj metabolizam, pa ga ne možemo ni riješiti nikako, to je velika panika bila kad su krave masovno ubijane po zapadnoj Europi. Dakle, svako kulturološko okruženje uvjetuje neko voli jesti zmije, mi volimo jesti, ne znam, suho meso, raštiku, svaki ima nešto što voli. I, i jede usput, bude rečeno nešto što ima. Mi smo ovdje obdareni, to nas je valjda Bog obdario, da imamo i godišnja doba, pa je nekad imamo hladno, nekad je vruće, nekad je kiša, pa smo obdareni da imamo rijeke, ima vode, pa nam teče rijeka i ti odeš u gornji tok na rafting neretve i gore je toliko čisto da se sagneš i popiješ vode, neće ti ništa biti. Ali negdje tako nije čisto. U većini Mjesta gdje ljudi žive nije tako, tako. posebno gdje masovno ljudi I mi žive. mi nismo u svjesni koliko je to. Ja sam u Ožujku prošle godine od 2019. bio u Tajlandu. Na jednom stručnom putu gdje sam bio tri tjedna i između ostalog sam posjetio svaki dan smo imali prije podne kao teorijsku edukaciju a poslijepodne podne bi išli u njihove zdravstvene ustanove I obišli smo jedno 15 različitih bolnica i ponekad nam se čini da, primjer, da je Tajland jedna tako zemlja koja hm, je kao nerazvijena, on tamo negdje daleko i tako, on ima je vrlo razvijen zdravstveni sustav. Ali moramo znati da tamo žive milioni ljudi, 90 milijona ljudi, da su kuće jako nabijene. U nas čim dvoje odmah traže malo sebi garsonjere, stančića negdje, tako? mi više ne živimo u onim zadrugama. Mi sada svaki ima svoju sobu jer može svak gledat, ima svak svoj televizor, da se ne bi manje svađali oko zajedničkog gledanja televizora. Dakle, došlo je do jednog značajnog poimanja društva. E sada u tome gusto naseljenom, naravno je da ljudi jedu svašta prema svojim običajima, da izmjenjuju između ostalog, nedavno smo imali priliku vidjeti i onu u Wuhanu a, tržnicu sa ovim životinjama gdje se psi jedu pod normalno, pa na kavezima mrtav pas kojega će uskoro neko prodati pa će ga peći. Mi smo se ovdje nekada smijali pa neke ljude se optuživalo da melju pse u ćevape. To je bila priča, ono, prodaje ćevape ono, od pasa. I dan danas to I, se tvrdi tako, za neke burekđevice. je, upravo to. To je naša ta priča. Ali naime, u tom jednom je izmjenu životinja i svijeta i ljudi koji su se proširili. To je jedna posve druga situacija. Imao sam priliku biti, između ostalog na primjer, u Amazon. U Boliviji, u amazonskom području, jedan dan domaćina našega koji je bio, nema ga šta je bilo, on je kao najpismeniji otišao, odveo jedno dijete iz toga sela, to je u pravoj prašumi, gdje se ide zrakoploveno dva sata od prvog grada, kaže, jer je naišao jaguar kroz grad, pa očambo dijete u ali Jaguar je zapravo živio u prašumi. A to što smo mi posjekli prašumu i mi mu se njemu, mi se njemu vrata, u kuću uselili, da. to je sad druga situacija. A on nije naviko biti, on je naime divlja životinja, nije naviko biti kućni ljubimac. E to je sada situacija društva. I proće i korona, nije uopće sporno, ali dođe novi neki, ili virus, ili bakterija.